treneru velika i super bitna još jedna u nizu. Nas utakmica očekuje u nedjelju u sklopu drugog kola EHF Kupa, dolazi nam finski Koks. Pa evo da, za ovo smo se spremali, ovo čekamo cijelu godinu, sve je usmjereno, sva energija, koncentracija za utakmice koje dolaze. Mislim da ćemo biti pravi, da ćemo biti spremni i šansa koja nam se pruža ne smije biti propuštena, ona je tu u zraku, moramo izgrabiti sa svim što imamo. Meškov je prekrižen, ono što se trebalo naučiti podcrtano i izvučeno, ta je utakmica ostala iza nas, puna dvorana, podrška, tribina, sigurno nešto što vam treba na svakoj utakmici. Pa evo, apsolutno očekujemo da u taj povijesni uspjeh koji želimo napraviti ove godine, a to je proći grupnu fazu natjecanja, treba će nam svaki navijač, treba će nam publika, treba će nam svako grlo, svaki pljesak i evo pozivam ovim putem Našićane i svu okolicu da dođu u dvoranu u nedjelju i da budu podrška, da budu taj osmi dodatni igrač na našoj strani. Najbolji način za proslaviti ovu nagradu koju smo dobili za najbolji športski kolektiv grada Našica za 2017. pobjedom u nedjelju. Ali to je već prošlost, tako da mi hoćemo biti najbolji kolektiv 2018. a za to nam treba u nedjelju pobjeda. Hvala puno. Hvala, doviđenja.